Frejko, molim vas da započnete sa večerašnjom temom. Gdje je Bog u Božić? Frejko, izvolite. Hvala lijepo, sve vas iskreno pozdravljam, zahvaljujem Ramarinu što me pozvao da sam mogu podijeliti nekoliko razmišljanja, riječi svojih o Božiću i gdje je Božićene. Tema je bila preširoka, negdje je o meni natuko u pisanju nešto kažemo Božiću u suvremenom svijetu, u mediju. Međutim, negdje uvijek bi htio početi sa prvom stranicom Biblije. Tamo ipak su tri glavna pitanja koja Bog uvijek postavlja čovjeku. Koje postavlja one Adamu i prvima, ali koje postavlja i nama danas, ovdje gdje mi živimo, kad razmišljamo o svojoj vjeri. Ono prvo pitanje koje Bog njemu postavio je gdje si? Dakle, uvijek i mi, dakle, i danas, kad se pripremamo za Božić i u svom životu, uvijek to pitanje stoji. Iako možda ne odgovorim izišto na nje, ali kad ne odgovaram, izišto na nje svojim životom, stavom, uvijek je odgovor na to pitanje, ono trajno, vječno pitanje. Drugo pitanje koje tamo postavljam, što radiš? I treće pitanje, gdje je tvoj brat? To su tri pitanja, na početku Biblije, ali ne samo što su na početku, oni su i na kraju i oni su u životu svakog čovjeka i svake osobe, bez obzira u kojem vremenu živjela, kojem prostoru, bez obzira čime se bavio, koje zvanje i zanimanje imao. Jer to su Božja pitanja. A Božja pitanja su trajna i vječna. E sad imamo i karakteristiku ljudi koji Adam se sakrio od Boga. I voli se čovjek uvijek sakriti od Boga. Dakle, čovjek bi volio Boga u onom momentu kad mu treba. A u drugom momentu volio bi se sakriti od njega. Jer mu, kad misli da može sam, da mu Bog ne treba. Još jedna karakteristika te prvi stranica koje su trajne, a to je da odmah Adam okrivljuje ne sebe, on nema odgovornosti. Kriva je Eva. Eva je svidjeli se odmah okrivlje zmiju. To je dakle neka slika, lijepa je Biblija to stavila sliku u kojoj se mi krećemo u životu. I ova tri pitanja je reakcija naša u životu, jer kao ljudi nije pobjegla. Nismo mi samo naslijedili od Adama ili grijeh, nego smo naslijedili ovo cjelokupno iskustvo i kroz ova pitanja, kroz optužbu drugoga u svom životu da nam je kriv i naravno šta se tu dogodilo, na strah, Ono što čovjek ima u sebi je strah. E sada, kad pobjegnemo u moderno vrijeme, ono što još čovjeku treba uvijek je liturgija. Ne može čovjek bez liturgije. Može on biti nevjernik, ali mora imati liturgiju. E sad mi ovdje koji smo malo stariji iz onoga sustava, koji govori da nema Boga, ali imao liturgiju. Mjesto prve pričesti, bili smo pioniri. Mjesto krizme, bili smo mladinci. Dakle, morala biti liturgija, okupljanje, neka slavlja, ne znam, nije odmjesto hodočašća, logorovanja. Jer ne može čovjek bez toga, to negdje, to ostaje u čovjeku. Sada, od ovih naših vrijednosti, kršćanski, ono što je Marija mi rekao da spomenem malo, a to je, dakle, obožično naše vrijeme u kojem mi živimo, dakle, i iskustva naše pripreme, simboli koje nama pomažu u životu, jer naravno, ovi ljudi koji su pobjegli od Boga i bježe od njega, oni te simbole koriste, samo su im dali drugo ruho. A drugo ruho, od svetog Nikole, onda se, nekako pokušalo, izbaciti ga i pokušalo se izbaciti, Božićno, kao sadržaj, a da ostane forma. I zato je stvoren Nikolaus, Baba Natale, zatim Coca-Cola, negdje 30. godina, pretvorila toga svetog Nikolu kao suvremenoga jednoga, sa onim crvenim što ima sa svim onim saoncama, svega, gdje ima svoju prostor, zemlju i tako dalje, da ne bi se spominjao sveti Nikola i da se ne bi spominjao Isus, nego da se spominje neki drugi simboli koji ljudima trebaju. A međutim, normalno, ti simboli koji su
potrebni nama ljudima, oni su to ili fino ili dali im jedan drugi sadržaj, a cilj je normalno pragmatizam, korist da se proda što više Coca-Cola, na te emocije koje negdje u memoriji duboko ostale, da je promijeni. Mi u ovom sustavu smo imali Djeda Mraza, pa smo išli za Novu godinu u školu da nam dani. On je, dakle, isti taj simbol, jel, stvarnost preko Rusije do nas, jel, drugi jedan. Znači, ne treba dva nam Božić, ne treba Božićne poruke, ali imat ćete liturgiju preko ovoga, sve, ovoga Djeda Mraza. Znači, negdje što čovjeku treba da se njegove emocije zadovolje, da rastu, tako dalje, onda se normalno koriste drugi simbol. E sada, u ovom današnjem vremenu, ljudi vole reći da su, neće reći sad više da su ateisti, zato što je sad prošlo vrijeme to. Sad se govori agnostik. Znači, to pitanje Boga me ne zanima u životu. Normalno, ljudi su nekako govorili da su ateisti, ali susret pravog ateista u životu strese se kad ga susretneš. Drugo, kad ljudi kažu, isto kao smo mi, kažemo, vjernici smo, ali mi dobro ko znamo borbu svoju unutrašnju, da budeš vjernik, jer koliko tu ima hrvanja sa sebom, s Bogom, porukama Božijim, približavanja, bježanja od Boga, tako dalje. Međutim, dakle, ja kad sam prvi put susreo stvarno čovjeka koji je nevjernik, ono, strese se, dakle, kao što se čovjek stresa pred pravim vjernikom, jel, ostavlja traga, tako je pravi nevjernik. Nema baš, ja mislim, po mom sudu, puno nevjernika u životu. To su isto ljudi koji se muče, jel, s pitanjima, sve. Ali sam slučao jednog nevjernika koji kaže da je agnostik. Međutim, kad je došao na Široki Brijeg u jednu obitelj, baš bojišno vrijeme, onda je ugledao Okićenu Jelku i onda on kaže, evo, ovdje ja mogu živjeti. Ovo je moja kultura, ovo je moja civilizacija. On ne vjeri u Boga, niti u Božić, niti u Božićne sadržaje, niti poruku, ali vjeri u civilizaciju. A civilizacija je simbola koji treba njemu jelka, darovi, tako dalje, koji nemaju u sebi bitnog sadržaja. Naravno da se to preko medija koje mi sad živimo, ne spominje se Sveti Nikola, ne spominje se blagdani Božića, ali to naravno ide suptilno. Ne kaže, neće televizija reći da je ateistična u današnjem vremenu. Ali kroz svoje poruke, neće reći ni Sveti Božić uvijek, nego Sveti vam praznici, Sveti blagdani, tako dalje. I to malo pomalo ulazi, jel, za ilustraciju, kako to pomalo ulazi u životu, jel, negdje 60. i 70. godina Amerikanci su prodavali svoje filmove arapskom svijetu, jel, a normalno cijela industrija filma je bila u službi ne filma, kao neko sadržaja filma, da im proda hladnjake. Dakle, oni su napravili film, ajmo reći da ljubavni, svega, ali zašto, da taj mladić u filmu ili djevojka svako malo ide u hladnjak, otvoriti hladnjak i nešto uzeti. Da su ovi Arapi poručili, molim vas, pošaljite na filmu, ali nemojte da ima hladnjak unutra. Normalno, ovi su napravili filmove zbog hladnjaka, da se proda industrija, jeli, pragmatizam, cijela industrija filma je u službi, jeli, hladnjaka, da njihovo tržišta, ili tako dalje. Kao što je, dakle, u zadnje vrijeme, sigurno služba u službi filmova, medija, bilo da se razruši obitelj, jel? Da ostane pojedinac. I sve one emisije koje su zanimljive, jel, ljudima, inteligentne, prevare, hodanje, s ovim, tamo, vamo, da se rastoči čovjek i da postane sam. Zašto to? Jel? Lakše je upravljati čovjekom kad je sam. I lakše je vladati sa njim, da on živi u velikom gradu. I to, znači, u nekoj dubini se, joj, mi smo ovdje isto živjeli u sustavu, jeli, kojim se tijelo što više ugrad ljude. Zašto ugrad? Zato što mu dane stan i plaću i onda on ovisi o tebi. Ne bude li miran i ne bude razmišljao kako mu ti kažeš, onda on neće dobiti plaće. A ono, ako sjećamo, prva, jeli, što postoji u nama ljudima je strah. Jeli. Šta, kako, jel? Zato se tijelo sruši seljaka. Jel, da seljak nije dobar čovjek, da prlja, ono, malo pomalo, jel, zato što se seljako nismo mogao vladati. Zašto? Zato što je seljak mogao opstati, nismo morali da mjesečnu plaću, jer on mogao bez te plaće proživjeti svoj život. I zato se njega trebalo, moralo ga se srušiti, jel, da možeš sa njim upravljati, da možeš, jel, sa njim vladati u životu.
i da mu oduzmeš njegove sadržaje, stabilnost ili tradiciju i da ga izložiš jednom sustavu koje možeš ti s njim vladati. Nažalost, naša civilizacija u kojoj mi živimo obilježena je po mom sudu sa ove tri karakteristike. Prva, individualizma. Naravno, nije to nastalo sada. Individualizam je počeo već nekoliko stoljeća i više. Zatim, druga, pragmatizam. Ja radim ono što je meni korisno. I to se, suptilno pomalo šalje ta takva poruka. Jel? I danas kad ti zamoliš svoje dijete da ti nešto uradi, hoće, ali pita koliko ćeš platiti. Ono ne pita da ga ti hraniš, trudi se oko njega, osiguraš mu licenciju, sve to nema računa. Jel? Ali ima, kao rekneš, ne znam, donesi ovo, tiđi trgovinu, sve hoće, ali mora biti cijena. Jel? Već taj mali pragmatizam, jel? Korisnost. Ako je nešto korisno, ja ću to uraditi. Ako nema koristi, nešto ni uraditi. I ta civilizacija, ona ulazi prvo kroz sliku, kroz jezik i dana. I treće, ono normalno što pape naše govore, relativizam. Nema ništa, vrijedno. E sada, ta kultura, ta civilizacija se stvara. Uzmo sada najpopularniji možda zadnjih godina bio je veliki Coelho. Sad, njega se guralo na sve strane, u cijelu civilizaciju svijetu. Zašto? Pitki su oni njegovi, ali ta pitkost njegovih romana, knjiga je da nema ništa čvrsto i stabilno. Nešto je lijepo u kršćana, nešto je lijepo u islamu, nešto je lijepo u budizmu, da se napravi sinkretizam. Da nema ništa točno, ali ima svakdje pomalo. I od toga, i to tako nekako odgovara blizu, jer čovjek se navikne na to. I onda se stvori jedan takav sadržaj, pitak, ljudi vole čitati romane, lijepe su. Međutim, kroz svijest ulazi da nema ništa stabilno. Niti ima ništa istinito, točno, nego svakdje ima ponešto, pa trči zatim pomalo. Jer to je taj novi pokret, New Age-a, niko nema istine, a svak ima pomalo. I naravno da takav, malo pomalo, razara, svijet nestaje sadržaja onoga pravoga, postaje sve light, brzina se. I takav se život, nažalost, živi, takva se poruka šalje. Samo još jednu ovakvu poruku, koja se još šalje, a to je sada preko medija, da je pas vrijednost, gledajte malo televiziju, kad gledate, vidite, pas nešto dobro učinio, pas spasio nekoga, onaj pas ovo, ono, ali nikad ne je rekao da pas je vrijednost, da to kaže. Međutim, kroz poruke, se šalje, kako je pas jedna velika vrijednost. Nije više vrijednost dijete. Je možda slobodno dijete udariti, neće vam niko ništa svijet. A udarite li psa, vi ćete reakcija. Jedna djevojčica naša, koliko prije 2-3 godine, kada je ono izišlo da je obasla one male psiće u vodu, ako se sjećate. Dok nije poludila, nisu se okanili preko ove medija. Dok nije poludila. I onda je večernji list izmislio priču. Da su pronašli te psiće, da su ostali živi, da je jedna baka ili da se okane tog djeteta. A to djete imala samo 29 godina. Ali se toliko stisli da nije smjela više niti izići. Ali sve suptilno, kako pas postao vrijednost. Naravno da psa treba voliti, da pas jest neka vrijednost, ali nije vrijednost koja se sada nameće kroz mediji i tako dalje. Da je on, iznad svega, ne smiješ ga više ni pogledati krivo, kamale reći da pas ne može zauzeti pjedestal. Naravno da mediji neće to reći, da se daje njemu vrijednost, ali sve malo pomalo, kroz reklame, kroz filmove, kroz ovo, on postaje jedna nova vrijednost koja je tu lagano ušla. Uzmimo sam primjer, sad u trenutnom Splitu ima preko 7000 pasa. Da, pas je lijep, svin, što imaš ti protiv psa, Nema normalno ništa protiv psa, ali nije on ta vrijednost koja se želi nametnuti. E sada, kako mi opstati kao kršćani, kroz te sve poruke, Znači, najvažnije je da mi znamo točno što je sadržaj naše vjere. Dakle, da znamo, a da bi ga znali, onda naravno moramo čitati, Ako ništa drugo, Bibliju i katekizam. Zato katehizam izišao posao suvremen. Prvo da ja znam točno sadržaj moje vjere. Da ne mora biti zbunjen, Još malo da reći kako je to mješavina ide. Moj profesor Pavo Novosel bio praktični ateista.
i teorijski. Sredomen kaže, kao teista, Frejko, budućnost svijeta je religija. Ja gledam, on je jedan čovjek koji je praktični ateista, teorijski, to govorio. I mene je to malo zbunilo, jel? Odakle sa njemu to, jel? Međutim, to iskreno govorio, jel? Nuko mene piše o tomu, jel? Uđu taj svijet, jel? Religija. E sad, znači šta je, ako ne bude prave religije, i čvrste, istinite, onda će biti parareligija, jel? Kao što se pokušava sada kroz filme, kroz književnost, kroz svu cijelu industriju. Zato je nama važno u ovom vremenu točno da znamo sadržaj svoje vjere. I da budemo čvrsti, da nas ne pokoleba. Dakle, da mi točno, jel, ko vjernik, da ja razvijam, jel, točno jel, sadržaj. Kako se mi možemo opstati negdje u zraku, jel, tradicija nam se nestala i nestaje, jel. I to je, ne možeš je sačuvati, jel. Još neke male oblike. Sad šta je ovdje bitno? Ovdje je bitno da nije tradicija Bog. Ako budemo mi, dakle, ne budemo promišljali, razmišljali o svojoj vjeri, što je sadržaj moje vjere, može nas izmaknuti tradicija i mi ostati razočarani, jel? A ove nove jel, stilove nismo prihvatili. Da budemo ni čadak, ni nebu, ni zemlju. Žalimo za starim, ovo novo vidimo da nije to pravo i da negdje ne ostanemo. Zato je važno uvijek, dakle, onaj sadržaj, jel, ko je Isus, što je Isus za nas, jel, da nas tu ne pokoleba u sadržaju. Zato je na katekizam katoličke crkve počeo jel, vjerovanjem. Što je vjerovanje? Jel, nije počeo sa slavljem, nije ni počeo ni molitvom. Nije dovoljno samo reći ja molim. Jel. Zbunče nas. Jel. Možemo molit, ali znači, uvijek važno je ovaj sadržaj svoje vjere točno da ja znam i da je čvrst u meni, da je ne pokolebim. I, a neće normalno u današnji svijet neće izrišto jel, tako reći ne treba sadržaj nego kroz ove, industriju filma, medija, pomalo ti jel, rastapa sadržaj da nije bitno jel, što ima veze tako dalje. I onda negdje ostaneš kao vjernik jel, nigdje, slaviš a ne slaviš slaviš Božića, nema Božića tu jel, nema Isusa jel. Sve ove onda nekad čuvam tradiciju, a ne čuvam Boga. E sad vraćam se ponovo u Bibliju, šta se živi ima dogodilo. Židovi su jedno vrijeme mislili da je Bog hram. I da je Bog, oni 10 Božjih zapovjedi, ali ploče. Nešto piše na njima. Šta im se dogodilo? Sad se dogodilo hram je srušeno, ne ploče je srušeno, i oni su mislili najviše Boga. Ja. Zašto? Zato što im Bog postao hram, one zidine, i Bog im prostao one 2 ploče, a ne sadržaj ploče što im Bog dao. Sadržaj ti si mogao jeli, ne obavljati, nije bitno, ali si morao te 2 ploče, jeli, one su postale Boga. I sad kad njima nestalo, to im srušili, oni su bili razočarani, jeli, nema više Boga. Zato što nema hrama, niti ploče. Mi isto tako ne smijemo se dogoditi, jeli, da, dakle, niti je hram, ona zidine, bile Bog, ni su ne ploče. Nego, jeli, bio, jeli, Bog je bila ona riječ što je bila upisana u njima. E ona je mogla ostati. I onda su proroci tamo koji su bili sjetili, jel? Pa nije su ne dva kamena Bog. Nije onaj hram Bog, jel? Što su nam srušili i nestalo nam, ajmo reći, nekih temelja. Nego Bog je, jel, onaj koji nas spasio, njegova riječ koju smo mi dobili i tu ćemo mi sebe obnoviti, jel? Vratio se on na sadržaj, jel? To su bila samo simboli. I hram i ploče kao kamen, ali sadržaj što je bilo u tomu na tim pločama, to je bilo bitno, ta riječ Božja koja je zapisana, i onda su oni na temelju te riječi ponovo oživjeli ali svoju vjeru. E sad i nama kad se nestane neki običaja, ajmo uzeti ja svoje obitelje, sad ti možeš, ali ako nisu na badnjak unio, ja, možeš ti doći na Božić, dok je stari pokon je bio živ, nisi došao na badnjak unio, badnjak gotovo, nema Božića njemu, jel? Ja, nisi badnjak unio. Sad je, znači, normalno, ljudi pošli živjeti u grad, nema više badnjaka, nema više špareta, jel? Nema više onoga, jel, tradicije. Sad ako sam ja se držao samo toga čvrsto, a ne, jel, Boga i Božje sadržaja, Božjih riječi koje smijem, da to meni postane hrana, onda normalno, jel, raspada se, jel, nema onda ni Boga, jel, nema više ni Božića, jel, nema te tradicije, jel. Zato je važno, dakle, tradiciju ti možemo sačuvati, ali sadržaj svoje vjere uvijek mora čovjek, jel, razmišljati, moliti se, jel, čitati,
ove dobre knjige, ali osobito Bibliju i katekizam. Dakle, to su uvijek koji se mora vraćati. E sad, ako ćemo išta imati u životu, sa sebom, kao što imamo 400 zube, ne znam ja svoju, ono, mislim da moramo imati svoju Bibliju i svoj katekizam. Da oni stoje, ne samo da su u ormaru nam, nego da se vraćamo i da nam učvršuje vjeru, na tomu normalno onda poslije slijede sakramenti i slavlje, onda je praktični život, jel, da nešto učinimo, jel, dobro, jel, ne samo u adventu došavaću, nego to postane moj, jel, život iz kojeg protiče iz mog života. I sad, dakle, to se treba samo čovjek boriti. Jel, i to iziskuje, naravno, snage i svega da radi. I naravno, gdje možemo to sačuvati u svojoj obitelji, dobro je da sačuvamo. Jel, sada nije to baš lako ni sačuvati obitelj. Zašto? Zato što se obitelj raspala. Raspala nam se brzo, jel, taj individualizam uzeo, ne može više niko s nikim živjeti, jel. Ne možeš ni slušati, ni razgovarati, niti čuti. Zato je sad važno pokušati, po mom sudu, kao mali savjet, jel, ne samo zbog bolšnjom vremenu. A zašto? Bolšnjo vrijeme vrati nas on iskon, jer je toplo, pa nam drago doći svoju kuću, obitelj, jel, da osjetimo ono, baš ono gdje smo ljudi, jel. Međutim, taj sadržaj, dakle, taj emocija, ne treba samo biti za bolšnje, nego rastući svoj vjeri u sadržaju, da mi to provučemo i kroz cijelu godinu. To je bitno, jel, baš živjeti da se, da ne postane dan onaj 25. Bog, jel. Da mi zaboravimo Boga, jel? Nego nam je datum taj bitan. I zato mi sada uzmemo ovdje rasprave, kulture naše, jel je datum se rodio na naš Božić ili pravoslavni, jel slijeg pao vamo nije. Tisuću nekih priča koje nemaju veze sa sadržajem. Niti, jel je, njih on i naš, jel. Ali mi ćemo čak i zaratiti svima da, jel, kako branimo svoj datum, jel, da je bitan, jel. A nije bitan datum, jel, 25. On mora da taj datum je nama poslužim da sadržaj Božića uzmemo. Jer ako bude datum bitan, onda mi smo klanjamo se kao one što su mi poče, dvije misle da je Bog, jel? Pa se uklonio. Sada, znači, nije niti datum 25. Bog, nego Bog, Isus koji se rodio u štalici, a mi ga slavimo 25. vanjsku formu. Sada, kad bi došlo neko društvo, zabranilo nam, pošto je bilo ono društvo, ne smiješ, jel? U četvrtku su bili morali doći na ovaj rad koji mi što smo nekada. Sad je došao direktor u duhansku učitlju koji je onako čovjek mora biti ateista. Bar reći da je, ali nije nada. I sad jedan tamo naš čovjek da se napravi važan, jer on dođe na posao taj dan, nema niko živ, one žene ostaje kući, rade duhansko. I ovaj direktor kaže, direktore, šta je ovo? Nema niko, šta je danas, jel? Praktično. A ovaj vidi, nema niko nego, onda mu nešto opsuo, jel, koji ga praviš budalom, jel, da on ne zna da je Božić, da ovaj ne zna da je Božić, jel, ali morali, jel, iz toga svega da bude, jel. Zato, evo, vraćam se, forme trebaju biti i forme nam služe, ali ne smije nam forme postati božanstvo i Bog, pa onda, jel, može nam se ukloniti, jel, kao što su one dvije ploče se razbile, jel, pa reći, evo, nema više Boga. Zato mi uvijek moramo promišljati o sadržaju svoje vjere. Ko je Bog za nas? Što je Bog za nas? Jel, a naravno, na to pitanje, osim svoje razmišljanja, molite, najbolje ćemo otkriti ako čitamo Evanđelja. E sada, dakle, još jedna mala, kako žele se ta evanđelja razbiti, jel? Možda koliko ima 2-3 godine, 4, kad se rekao, judino se evanđelje pronašlo. Samo da nas bune, jel? Da nas buni, jel, vjernike, obično, jel, odakle, sad evanđelje ovo. E sad, jel, normalno, puno naših vjernika nije pročitalo ni jedno evanđelje. Jel? E sad kad dođe još judino, jel, neko drugo za 2-3 godine, više tri kako se mediji reći na ta druga evanđelja koja već postoji, ali će se to na sve medije kako postoji neko novo evanđelje, da bi nam smanjilo, jel, naš odnos prema na 4 temeljna evanđelja. Naravno da je crkva znala i kad je određivala da su ovo 4 temeljna evanđelja, da ima još evanđelja. Ali, jel, naravno da ima, ali mediji će nas zbuniti, jel, kako ima još evanđelja, da on bi rekao, šta je sad ovo, jel, ako ima samo 4 evanđelja, da ima još, jel. Evanđelja ima još, osim ova 4, samo ova su 4,
temeljna koje crkva je zabrala i rekla ovo su kanonska koja za nas je vrijede i ovo je sadržaj vjere iz koga proisteče jeli katekizam i sve drugo što crkva naučava i ta četiri mi trebamo čitati. Kad se pojavi o Judinu ili koje još drugo evanđelje poklonu, naravno da ga mi trebamo pročitati, ali ni ono sadržaj vjere. E sad se ono želi nametnuti, evo ga nalazi neko novo evanđelje i tamo neke druge događaje iz njega da nam jeli, pomuti ovaj sadržaj pravi da postanemo lakša roba. Jel? Zato je važno, po mom sudu, svoju vjeru poznavati, temeljito izučavati i to ne smije čovjek reći, normalno, mi još rekamo šta ga gnjaviš više, koliko sad protiv vjer nauka u školi, jel? Šta će vjer nauka u školi, drž ga vam u crkvi, jel? Nije to problem, dakle, onda se smišlja problem novca ovoga, nije to problem, to je problem sadržaja vjere, jel želi se ona razviti, jel? Nije, ako ga ostaviš čovjeka sama, ne može čovjek sam spoznat sadržaj vjere, njemu treba jeli, neko ko će pomoći. I zato i mi u ovom vremenu stvarno uvijek, bez obzira koliko imamo godina, ne smijemo reći, ja znam svoju vjeru. Znam ja, znači znamo mi napomet vjerovanje, a ga baš pretočiti, taj sadržaj i kroz život, da to postane dio mog života, mog približavanja Bogu, jeli, i da se on stvarno rodi u meni, jeli, a ne u štalici i da ostane u štalici. Ne, dakle, sad ću vam jedan drugi primjer ispričati, jer na teologiji kod nas sam prosto rekao da se Isus nije rodio Betlehem. Ajme, mene, jedan student rekao, ti sam ja došao ovdje, vi ste mene izbaciti iz vjere, ja pravio jaslice cijeli život svoj, šta je prosto da sada ovo, zar nije, jel, odmah se ovaj zbunio, odmah, sad nije ni to, jel? Ako bude to, jel, naravno svi su srodi u Betlehemu i po svim evanđeljima i svi povijesno, ali ne smije nama biti to mjesto sveto, samo radi toga da ona svijetne, da ono Bog, jel? Nama ta mjesta su sveta i draga, nešto zato što se Bog u njima rodio i zbog Boga, ali ne zbog tog mjesta, jel? Može neko srušiti Betlehem i skopati ga i da bude jedna velika rupa, da nema ništa drugo, jel? Jer nema Betleha, nema više Boga, jel? To ne smije, zato je važno spoznavati, rasti i u sadržaju svoje vjere. Zato što će na, ako ne budemo rasti, sazrijevali, ove poruke koje suptilno dolaze, lagano, izbacit nas, jel, zbunit će nas u životu i postat ćemo labav, jel, onda ćemo doći u nesigurnost da ne znam više ništa vjerujemo. I zato se dogodi danas da naš ljudi ne znam šta je više grijeh, šta nije više grijeh. Jel. U tom je taj problem, jel. Nije problem, jel, jesmo mi nešto zgriješili. Nije u tom problem. Naravno da smo zgriješili. I to jest na Adamovsko. Ali je problem, dakle, da naše te subtilnosti, da kaže nema više grijeha. U tom je problem. Nije problem u sadržaju što smo mi nešto napravili, zgriješili. Dakle, nego problem je u nauci, da se sad, to je, rekne, nema više grijeha. I zato se ljudi zbune, e, više ne znam šta jesam zgriješio, šta nisam. Ne znaš više šta je grijeh, šta nije. Jel? To je problem. Dakle, nije problem što se učini grijeh, nego je problem što se više ne zna šta je grijeh. Zato je sadržaj vrlo bitan pomoć u najvažniji. A onda će lakše biti naša slavlja, jeli, neće biti, jeli, onda će naše molce biti zdravije, jeli, jeli, svega, ali uvijek prvo sadržaj da nas ne zbuni. Ako ne budemo ga znali, onda će nas normalno takve poruke i zbuniti. Jeli. E sada, dakle, šta onda, jel, kako rasti, ima neku poruku, naravno, svema ovom. Ima ja normalno nekoliko, što bi htio podijeliti, samo da nekako primjenjuje čovjek u svom životu. Prva je, kad su pitali svetoga Antuna, jel, što činiti? Onda tamo rekao, jel, da se niko ne pouzdaje u svoju pravednost, jel, da sam pravedan, jel, svemu, i da se svoje grijehe, nije on rekao do duše grijehe, ne da se zaboravi, nego da se ne vrtim oko njih, da ih jel, spovidim, da Bogu dadnem jel, i da zauzdam svoj jezik i svoj želdac. Jel. Kroz te četiri poruke njegove, nekako rekao kako bi čovjek morao rasti, sazrijevati i koračati. Jel. Jer ovo baš ono ljudsko što nas jel, u životu sputava, sputava me grijeh, i ako ja, dakle, stvarno neslavim sakrament svete ispovedi, ne ispovedim ga, onda se vrtim uvijek u njima i on mi se vraća i on me opterećuje u životu. Jel. Drugo, ako sam uvjeren u svoju pravednost, da ja nemam više šta rasti i sazrijevati u svojoj vjeri, onda smo isto gotovi. Jel. Samo ilustraciju malu, jel, ćemo, iako nema možda izišta s ovim. Ako ste nedavno gledali ono, u Nedjeljom u 2,
kako ona došla, jeli, kako ona pravedna i kako ona jedino Bandić krivi u Zagrebu. I ona dere, jeli, i za malo nije ostala svetica. Dok ona nisu, ko rekao, pa vi koristite dvije garaže. Pa, jeli. Sve što ona pričala protiv je palo u vodu, zato što nije baš ona tako pravedna kako je došla optužiti javno, jel, čovjeka. E sad i mi, znači, ne smo baš mislili da smo mi 100% pravedni, jel, i da nema osobito više rasti šta u vjeri sadržaju. I osobito je opasno se naviknuti, na reći ja znam svoju vjeru, jel, i ne treba ja više, jel. Onda to nešto se, dakle, dogodi, a najljepši simptomi su da čovjek vidi da ne raste više, da je žalostan, jel, tužan, jel, slavi Bož tužan, slavi svetu misu tužan, ispovedio se tužan, jel, nešto fali, jel, šta fali, ne znam, ali fali onda pomoć sudu, baš ta, jel, istinski, jel, da se Bog rodi u meni, ako sam se baš dobro ispovedio, ako baš sam pričestio se, da sam susio Boga u Euharistiji, jel, da stvarno, ne mogu onda baš biti tužan, jel, više, ili se vraćam, jel, psihi svojoj i svojim emocijama, pa ne dopuštam da Bog uđe u moj život i da me ozdravi i da me mijenja, jel. Zatim, nema, jel, ako je susio Boga, on je apsolutno drugačija. Nema razloga biti tužan, jel, žalostan, i ona iskonsti prvi strah koji uvijek postoji i u svakom vremenu civilizaciju, osobito u našem nesigurnom vremenu, jer čovjek voli sigurnost, jel? Ali sjetimo se, dakle, jednog prvog, jel? Postoji taj strah i ne može se on ukloniti. Zašto je Adam bio tamo strah? Zašto je odšao od Boga? I čim civilizacija, čim jedna obitelj, čim jedan pojedinac ode od Boga, jel? Ko što ona meni rekao, on slavi Bož civilizacijski, jel, vidio jelku, jel, bit će vjerojatno ručak mu dobar, ali neće biti sadržaja Božića, jel, i mora biti tamo straha. Zato nekako da ja sam sebi, jer sam se ja, plašim se ja stvarno. Ako imam straha, bilo čega, znači nekako sam daleko od Boga, sakrio sam se ko Adam, jel. Adam ima straha jer se sakrio od Boga. Zato ja isto sebe mogu provjeriti, ako se stvarno plašim, mislim da sam se sakrio od Boga, jel? Jel su mi ga drugi sakrili. I zato je važno da mi kršćani, jel, stvarno, dakle, ove što nam simbole, što imamo, što nam i kradu, jel, da oni nisu božanstvo i nisu Bog, jel, ali da mi svoj sadržaj istinskog susreta s Bogom u Božju, u riječi Božjoj, u sakramentima, stvarno da to bude moj susret s Bogom. I onda, jel, nema razloga biti strah, jel, niti od medija, niti ovih drugih, jel, koji tako, jel, stvaraju nesigurnost, jer kad nam stvaraju nesigurnost, onda sam to, kao rekao, nema više, ne znam šta je grije, šta nije. Mora zna šta je. I nije problem, ja sam ga napravio, nego problem kad ga nije čin. A to je ono što želi sve u ovoj civilizaciji u kojoj mi živimo. Evo, zato bih volio stvarno da Bož svima, dakle, bez obzira bi on 25. neki drugi, jer nije Bož sam 25. Bož je svaki put kad susretnem Boga, jel, u sakramentu, posebno u svetoj misli, u ispovjedi i u drugim sakramentima. I kad se molim Boga, a ova 25. naravno treba nam samo pomoć da se promislim da je tom sadržaju i susretu moj s Bogom. Jel? A taj okvir, dakle, samo služi kao okvir, a nije on, jel, ta, jel, a moram reći tako, substanca, nije on sadržaj, nije on osoba Boga, jel? Nego nam mora pomoći tamo. Zato, evo, volio bi da uvijek svi rastemo, jel, svoje vjeri i da stvarno kroz sakramente, kroz čitanja, kroz razgovore i naprijed je tomu životu. Dovoljno. Dobro, sad možemo i malo lakše, jel, na te teme, jednom minutom. Ono što bi ja volio, naravno, normalno, da opet se vratimo u ozračje svoje obitelje, pa ću ja neko svoje iskustvo. Jedan dečko kod me je pisao diplomski rad iz Metkovića, na predmetu konflikti ljudski, i sad normalno konflikt je bio, on će napisao zapravo završni rad, znao mi se kako rješavati probleme obitelji, konflikte. Naravno, jedan od tih glavnih temeljnih, jel, načina kako rješavati je sastanak obiteljski. I sad on završio, jel, diplomirao, i na kraju ja velim, ajde molim te sad, života ti, kad ti došao večer u svojoj kući u Metkoviće i rekao svojim obiteljima, ajmo napraviti obiteljski sastanak. Šta bi se dogodilo? Kao prvo bi rekli da sam poludio.
koga, šta si studirao ti to, šta se tobom dogodilo, jel? On to nije smio, jel? Ni pomisli kao ne smije, pomisli kao da zovnem ja svoju obitelj, rekli nam održav obiteljski sastanak. Ni pomisliti. Naravno da su roditelji proslavili njegovu diplomu, počastili rodbinu i sve to, dakle, fešta. Ali sadržaj što on tamo studirao nije smio spomenuti u svojoj kući. A kamal da primijeni ga, kamal da rekne, amo mi to uradi. A kamal, ne daj Bože, da mi pao napad, pa rekao, svaki ponedljak ćemo. Ne da se to. Ova vanjska forma je laka, sad će reći svoje obitelje. Sad kad bi ja zvonio tamo u grab, bilo koga na svoje rodine, rekao, doći nas 10 fratara na večeru. Ajme, blago nama, staćemo, kupćemo, sve, jel? A sad kad bi ja rekao, neki problem tamo se pojavi, doćemo pa ćemo napraviti sastanak. O, moramo ići, nismo kući, ovo ono, drugi ćemo put, tako dalje, jel? Ne može. Jel? Ne da se, jel? Ne da se, jel? Naravno da oni mene vole, ja nje volim, ali ako ćemo feštat, može. Ali ako ćemo razgovarati o problemu, ima sastanak, ne može. Ne da se, jel? Jel? I, dakle, ona bit, jel se, ne da. Ove forme se dadu. E tako je u vjeri našoj. Forme su nama dobre, ali ne smijemo sadržaj izgubiti. Da smije sadržaj, jel, nestati nam. Ako ovo nestane, ona, ove forme ništa ne znači, jer one su forme. I još kad čovjek, da forma postane važna i ona postane, ne da Bože, jel, Bog nam, kojima mi držimo, jel, klanjamo se, onda je to ono zlatno tijelo. Nije zlatno tijelo onako uvijek kako ga tamo Biblija prikazala, ono, jel, zlatno tijelo. Zlatno tijelo je tisuću formima, tisuću svojih, jel, oblika, jel. Samo je on onako tamo napravio simbolično, kao simbol je zlatno tijelo, ali naravno zlatna tijela su tu, nedaleko, nego u nama, u meni, jel, pa mu se klanjam, jel. I ja mogu biti sam zlatno tijelo kad se sam sebi klanjam, jel, divim. Pa zaboravim da se tamo približiti Bogu i susjeti s Bogom. Evo, pa nije baš lagano to promišljati obitelj, razgovarati, jel, i doći do toga, ali nema drugog puta. Ako želimo biti čvrsti, stabilni, stajati da nas ne pokoleba a ova industrija, osobito medija i poruka koja je prejaka, jel, zbog normalno, opet zbog komercijale, kupovanja i svega, jel, onda nas može zbuniti, jel, ali to ne bih htio svakako. Zato ja isto mislim da se može danas biti sretan i zadovoljan čovjek unatoč svemu. I zato i vama želim, dakle, stvarno istinsku Božić, istinsku veselje i slavlje unatoč ovih forma vanjskih koje nas možda opterećuju, pa nam unesu zbunje nas, jel, u ovom životu u kojem živimo i nekako unesu nam tugu, razočaranje, jel, i onda ne ukradu nam baš, ne samo Božić kao Božić, nego ukradu nam, jel, Boga, jel, susret s Bogom koji me oslobađa, koji me ozdravlja kao čovjek. Hvala vam na pozornost. Hvala Frajiki.